još jednu epizodu Croopsa. I ovaj put ćemo se pozabaviti sa nedavnim napadom na zgradu hrvatske vlade koji se dogodio u ponedjeljak kada je jedan počinitelj naoružan automatskim oružjem, jurišnom puškom kalibra 5,45 mm zapravo napao zgradu vlade, pucao tim oružjem, pritom je teško ranjen jedan policajac, a počinitelj se onda uspio uspješno izvući sa mjesta napada. Sad, ovo nije moje primarno područje interesa, pa nećemo toliko se baviti i samim napadom, njegovom izvedbom i tako dalje, no on je svakako pokazao brojne točke unutar sigurnosnog sustava koje bi se mogle popraviti i gdje bi se iz lekcija naučenih iz ovog događaja moglo unijeti značajne promjene u sam sustav. Nećemo se baviti konkretno osiguranjem Markovog trga na kojem se nalaze dakle, Vlada i Sabor Republike Hrvatske, ključne državne institucije, jer o tome je već dosta toga i rečeno u proteklim danima. Brojni stručnjaci za sigurnost su već iznijeli neka svoja mišljenja i rješenja kako u budućnosti osiguravati Markov trg, od toga da se u potpunosti zatvori za javnost preko dodatnog opremanja i naoružavanja pripadnika osiguranja i policije, do selektiranja i pažljivijeg obučavanja osoblja, tako da nećemo u to toliko ulaziti. No, da ponovimo zapravo kako se cijeli događaj odvio prije nego uđemo u ove naučene lekcije, da tako kažem. Napadač je došao rano ujutro pred zgradu vlade, otvorio je vatru jurišnim oružjem, pritom je teško ranio jednog policajca u ekstremitete. Mislim da su u pitanju lijeva ruka, lijeva noga bili, i potom je, nakon što je drugi policajac uzvratio vatru, se uspio izvući. Sam počinitelj nije bio pogođen dakle, od strane drugog policajca i onda su i građani i ostali policajci priskočili u pomoć ranjenom policajcu koji je naravno krvario, te su to pokušali ograničiti sa priručnim sredstvima. No, iako je hitna pomoć pozvana, ona se dugo vremena nije pojavila, tako da je u konačnici ranjenog policajca u bolnicu prevezlo vozilo sanitetskog prijevoza koje se slučajno zateklo, odnosno u prolasku te lokacije, dok je nosilo, čini mi se, uzorke za testiranje za koronavirus. Ko možda ne prati situaciju, ranjeni policajac je izvan životne opasnosti i ja mu naravno želim brz oporavak i povratak u službu. I tu je već jedna od stvari koje želim istaknuti, a to je pitanje dostupnosti medicinske pomoći na Markovom trgu. Dakle, govorimo o doslovno najvažnijem trgu u državi, tu je sjedište ključnih državnih institucija. Međutim, ne postoji dežurna ekipa hitne pomoći koja bi bila na Markovom trgu i bila spremna reagirati u nekakvoj izvanrednoj situaciji. Računati na dolazak hitne pomoći iz neke od obližnjih bolnica je onako možda ne baš najbolje rješenje, pogotovo kad se zna da u ranim jutarnjim satima i u popodnevnim satima su velike prometne gužve i brzina dolaska hitne pomoći, kao što je uostalom i pokazao ovaj slučaj, je jako, jako spora. Što više, čini se da ni u jednoj od institucija na Markovom trgu nije bila nekakva medicinska ekipa na dežurstvu, ni neki bolničar ili medicinski tehničar, što bi se svakako u budućnosti trebalo promijeniti. U zgradama u kojima su svakodnevno cijeli državni vrh, da nema dostupne hitne medicinske pomoći unutar nekoliko minuta može biti zaista problematično. Ne samo zbog ovakvih slučajeva napada, nego jednostavno zbog cijelog niza medicinskih incidenata koji se mogu dogoditi. Srčani udar, moždani udar, ozljede nekakve, eventualne padovi. Dakle, cijeli niz toga gdje se mora vrlo, vrlo brzo reagirati, a ako nema medicinske ekipe na samom mjestu događaja koje je u pripravnosti, onda je to mnogo teže. Povezano sa pitanjem dostupnosti medicinske pomoći je naravno i oprema samih policajaca, dakle, koja je istovjetna opremi temeljnog policajca. Dakle, nema balističkih prsluka, običnog kevlara, odnosno pancirke, kamoli nosača balističkih ploča ili kaciga.
No ono što posebno želim istaknuti je da to jednako tako znači da policajci nisu imali ni pribore za prvu pomoć. Ono što je standard danas u svijetu je takozvani IFAK, odnosno individualni komplet prve pomoći. I evo ovdje je jedan primjer toga, ovo je konkretno moj IFAK, konfiguracija i odgovara onoj za specijalnu policiju, to sve slažu dečki u Spartaku. I služi tome zapravo da si možete pružiti nekakvu osnovnu pomoć ukoliko ste ranjeni ili ozlijeđeni i da netko ko vam priskoči u pomoć da ima s čime raditi, odnosno da ima već sredstva kojima vam može pomoći. Druga važna stavka tog IFAK-a je taktička podveza. Ovo je moj primjerak kojeg ja nosim na opasaču kad radim s oružjem. Ideja taktičke podveze je ta da si možete sami zapravo zaustaviti krvarenje ekstremiteta. Nekakva praksa je u specijalnim postrojbama diljem svijeta čak da se nose i više od jedne taktičke podveze, dvije primjerice, što je posebno korisno upravo u ovakvim situacijama ako su ozlijeđena više od jednog ekstremiteta, dakle i ruka i noga. I to je nešto što bi svakako bilo vrlo korisno da policija, a ne samo specijalna policija, nego čak i temeljna, da ima nekakvu dostupnost kad o tome govori. Ako vas više zanima o samom IFAK-u i taktičkoj medicini, možete pogledati ovu epizodu čiji je link sad gore na ekranu, u kojoj sam o taktičkoj medicini razgovarao s pripadnicima antiterorističke jedinice Lučko. Napravili smo jednu pokaznu vježbicu i možete vidjeti od čega se točno sastoji ovaj individualni komplet prve pomoći. Sad, da li je baš svakom temeljnom policajcu potreban IFAK? Možda i nije, ali bilo bi dobro da barem ima pristup taktičkoj podvezi u kompletu svoje opreme, jer ona je dakle iskoristiva u cijelom nizu situacija krvarenja ekstremiteta koji ne moraju imati nikakve veze sa nekakvim počinjenjem kaznenog djela ili zločina. Balističku zaštitu sam već spomenuo, sad ću samo malo proširiti to. Naravno da bi bilo vrlo korisno kad bi barem oni službenici koji osiguravaju važne institucije državne da raspolažu balističkom zaštitnom opremom. Dakle, mogu se koristiti pancirke od kevlara, mogu se koristiti nosači balističkih ploča, s tim da sama pancirka ima ograničenu učinkovitost jer nakon pogotka u nju puščani kalibar će vjerojatno i onako proći kroz nju, a čak i pištoljski kalibar će izazvati ozljede, potencijalno čak lomove kostiju, kolaps pluća i sl. Nosači balističkih ploča ili plate carrieri su po tom pitanju puno bolji jer ploče razine 4 pružaju zaštitu i od puščanih kalibara kao što je onaj korišten u ovom napadu. I možda jednako važno je i to da nakon pogotka imate vrlo dobre šanse da ostanete borbeno učinkoviti, odnosno da možete nastaviti djelovati jer sama ploča daleko bolje raspršuje tu energiju pogotka. Sad ću vas samo kratko pozvati da se pretplatite na kanal ako još niste, dijelite i lajkajte video te komentirajte. A ako ste u mogućnosti možete me i izravno poduprijeti putem Patreona i Paypala. I za kraj ću samo još spomenuti pitanje obuke u rukovanju vatrenim oružjem za policiju. Ona se zapravo, ako nije riječ o posebnim postrojbama, ako nije u pitanju specijalna policija, interventna policija, EPZ i tako dalje, zapravo je dosta ograničena. Na gađanja se i ne ide možda onoliko često koliko bi se moglo. I kad se gađanja provode, one su zapravo se na sigurnost pazi do te mjere da u određenim situacijama to postaje nepraktično. Pogotovo ako govorimo o službenicima koji imaju iskustva, dakle koji su već u službi, koji nemaju prvi dodir sa oružjem. Naime, događa se to da je samo gađanje jako strukturirano u smislu da onog ko ide na gađanje čeka oružje na vatrenoj liniji, spremnik sa napunjeni spremnik će dobiti od instruktora. Ako dođe do nekakvog zastoja, stat će, dići će ruku, do njega će doći instruktor da otkloni zastoj, što je u redu na vatrenoj liniji, u redu je kad se prvi put upoznaje s oružjem, ali u stvarnoj borbenoj situaciji, u situaciji nekakvog napada, postaje nepraktično jer u naviku ulazi da će netko drugi riješiti svaki eventualni problem sa oružjem, što se naravno neće dogoditi u stvarnosti.
Evo, ovo je samo bilo par stvari dakle, koje su mi ovako zanimljive kao pouke iz cijelog ovog događaja. Naravno da se tu može izvlačiti daleko više pouka u daleko kompleksnim poljima, ali u to nećemo sad toliko ulaziti. No recite mi svakako u komentarima što vi mislite o cijeloj situaciji, kako bi vi poboljšali učinkovitost hrvatske policije.